Kreni nešto svoje je program ACT grupe namijenjen poduzetnicima, početnicima i mikropoduzećima koji podržava projekte s pozitivnim društvenim utjecajem. Ćao, ja sam Ana. Ja sam Maja. A ja sam Hrvoje. Dobrodošli u Brlog. Proizvodimo kraft pivo u Zadru. Mi smo mala nezavisna pivovara u vlasništvu svojih članova. I želimo biti društveno angažirani. Bok, ja sam Dan iz Saveza izviđača Hrvatske. Predstavit ćemo vam danas naš projekt, internet platformu Go Scouting Croatia. A ovaj projekt omogućit će tisućama izviđača iz Europe i svijeta da dođu u Hrvatsku, da se zbliže, da se bolje upoznaju, jer kako mi kažemo, izviđači stvaraju bolji svijet. Bog, mi smo Omolab iz Splita, ima nas 5, razvijamo komunikacijske alate za djecu s poteškoćama u čitanju. Omo Reader je bazična aplikacija za čitanje elektroničkih knjiga koja nudi još niz značajki koje olakšavaju čitanje djeci sa disleksijom. Mi smo dio tima koji stoji iza društvene igre Strašne žene koja vas na zabavan način upoznaje sa ženama koje su doprinijele razvoju društva i s njihovim postignućima. Društvena igra Fierce Women sastoji se od 60 karata. Svaka karta Strašne žene u sebi sastoji ime i prezime žene, kratak opis njenog djelovanja, ilustraciju i ikone za kategorije u kojima je ta žena djelovala. Dobar dan i dobrodošli u Stratowave Connect. Mi smo poduzeće koje se bavi izradom rješenja za bežičnu komunikaciju na velike udaljenosti. Naš sustav namijenjen je prvenstveno za komercijalne svrhe. Prepoznali smo priliku i našim kupcima nudimo jedno sveobuhvatno rješenje koje smatramo korakom naprijed u razvoju poslovanja, a isto tako i u razvoju društva. Bok, ja sam Gregor iz Zelene energetske zadruge, gdje zadnjih nekoliko mjeseci razvijam platformu za ulaganje u obnovljive izvore energije, ZEZ Invest. Ovdje gdje se nalazimo je prva solarna elektrana financirana od strane građana. Cilj platforme je omogućiti građanima da jednostavno investiraju u projekte obnovljivih izvora energije, da na tome zarade i ujedno budu dio zelene energetske tranzicije.